sveze. Petar Kačić bio je zapovjednik sajmišta, dijela grada gdje su se vodile teške borbe za svaku kuću. Ono što je Blago Zadro značio za Borovo naselje, on je bio za sajmište. O njegovoj hrabrosti danas svjedoče ljudi kojima je bio zapovjednik. Tu smo imali bunker od vreća, ovdje gdje je ova kapelica. Sa desne strane i lijeve strane bili smo u kućama raspoređeni. Tu nam je bio, evo, kako je moj kolega Zdenko rekao, zapovjednik Petar Kačić, koji je bio oličenje čovjeka, dobrote, autoriteta prema nama. U samim tim najtežim danima borbe on je se znao postaviti prema svakom pojedincu kojem je zapovjedao. Znao nas je dići nam moral da bi izdržali i značajka ovoga dijela sajmišta, znači Kuginog groblja, je da su sve elitne postrojbe JNA i četničke nadirale s ovih strana. Izgledao je markantan sa onim njegovim brkovima, međutim, u duši sam osjetio da je dobar čovjek. Da je dobar čovjek. A odmah mi se pričinio kao vođa. Zato jesam kao krenio za njim. Ni ranjavanje nije moglo zaustaviti Petra Kačića da bude u rovu sa svojim borcima. 2. listopada 1991. poginuo je na sajmištu. Imao je 44 godine. Jedan je tenk ostao u dvorištu i sasjekao ga rafalom. Isplakao sam se ko malo dijete, nisam plakao, ne znam za kime, tako ko za njime. Jer je, meni je ovdje, ja sam bio 23-24 godine, meni je ovdje on bio i tata u jednu ruku. Znao me podići kad mi je bilo najteže u tim danima, znao je riječima, znao je sve za Hrvatsku, za Vukovar. Petrov sin Igor ubijen je na Ovčari. Ispred Vukovarske bolnice izvukao ga je ratni zločinac Veselin Šljivančanin. Bio je najmlađa žrtva Ovčare, imao je samo 16 godina. S majkom se rastao, uvjeren da će se opet sresti. Znali su čiji je sin i znali su sve. Tako da je to, on je u biti platio, svoj život je dao zbog toga što je bio sin oca zapovjednika. I onda na taj način se dokazuje u stvari da je moj suprug bio jedan od heroja i što je sve napravio, to u biti njegovi suborci najbolje mogu znati. Za mene je on naravno najveći heroj. U Hrvatskoj nema ulica i trgova koji nose ime Petra Igora Kačića. Oca i sina, heroje Domovinskog rata, uz obitelj pamti i Vukovar i ova spomen ploča podignuta je njima u čast.